Dobrodošli u našu školu. Osnovna škola Vjekoslav Klajić Garčin. Za početak rješavali smo zadatke u kojima smo otkrivali logotipe za razne tvrtke i proizvode, slagali prometne znakove te šifrirali uz pomoć emotikona i korejskog pisma. Konačno rješenje bilo je znak. Znakovi nas ukazuju. Kako mi kao poznavatelji glagoljice možemo zainteresirati svoje vršnjake za to pismo? Tražili smo glagoljici u školskoj i gradskoj knjižnici i uz pomoć interneta. Izdvojili smo najbitnije o glagoljici i uz pomoć omotnica prikazivali na šaren način glagoljična soba. Pripremili smo od pitanja za nastavnike i vodili intervjue. Pogledajte dijelove našeg dokumentarnog filma. Kada i gdje je nastala glagoljica? Pa, prema povijesnim izvorima nastala je tijekom 9. stoljeća. Smatra se da je nastala tako što je moravski knez Rastislav zamolio braću Konstantina i Metoda, dakle misionare, iz Carigrada, da krenu prema Moravskoj kako bi pokrstili i Slovene i kako bi im donijeli u stvari pismo na kojem bi oni bili pokrštavani, obrazovani, koje bi oni savladali kao svoje pismo, kao slavensko pismo. Kako je glagoljica dobila ime? Hrvati su zarano prihvatili glagoljicu i to za vrijeme djelovanja Konstantinovog starijeg brata Metoda, te su zajedno s rimskom liturgijom na crkveno-slavenskom jeziku čuvali do 1965. godine, kad je na drugom Vatikanskom koncilu donesena odredba o mogućnosti obavljanja liturgije na narodnim jezicima. Stoga ne čudi da je glagoljica u 17. stoljeću dobila svoje ime upravo na hrvatskom području, i to prema glagolu glagoljati, što znači govoriti, i držati liturgiju na slavenskom jeziku. Na našem području u Hrvatskoj dominira uglata glagoljica i ona se samostalno razvila pod utjecajem tadašnjeg latiničnog pisma. Ali ja glagoljača zapravo spomeničko obilježje na Istarskom poluotoku koje promovira i širi glagoljicu i glagoljaštvo i glagoljaše. To je dio sjevernog dijela Istre u području kad krenemo prometnim pravcem od Rijeke prema znači zapadnom dijelu Istre, područje općine Buzet, od naselja Roč do naselja Hun, našeg najmanjeg gradića na svijetu. To je udaljenost između tih naselja nekih 7 do 8 km. Ima 11 spomenika koji na tom glagoljaškom kažem pismu, istarskom drevnom pismu ili hrvatskoj ćirilici kako neki nazivaju, zapravo promovira širenje i kršćanstva na tim pisanim spomenicima, a i s druge strane i ostalih zakonika i sličnih kažem jeli spomenika koji ukazuju na širenje takozvane jeli oble i uglate glagoljice. Nakon objavljivanja dokumentarnog filma i izloženog plakata u hodniku škole, pozvali smo ostale učenike na zabavno natjecanje. Zadatke smo pripremili uz pomoć nastavnika. Bili su to rebusi, dešifriranja, slagalice, matematički zadaci, kroz koje smo proželi glagoljicu. Učenici su bili jako zainteresirani, pobijedili su učenici 8. razreda. Koji se područje glagoljica krenula širiti? Imaće širiti grafiju. Čekaj. A vidi ga što uvijek gleda. Vidi, ali. Nema veze. Nema veze. Nema ti meni, lijepa si. Ja ulažim. Dobro. Dobro. Okej. Okay. Tene, jel pratiš sve kod tu, jel da? Dobro. Okay. Čekaj, to režemo. Ne.